vama željeli reći i dati poruku građanima grada Zagreba je zapravo ono što klub Stranke rada i solidarnosti radi, a najviše radi na mjeri roditelj-odgojitelj. Isto tako, bit ćemo otvoreni za sva pitanja, naravno vezano za sutrašnju točku dnevnog reda. Ono što je naša dominantna aktivnost unutar nekoliko mjeseci, to je njena roditelj-odgojitelj i neslaganje s time kako je gradonačelnik Tomašević tu mjeru desetkovao za njene korisnike. Učinio je ono što je glasačima rekao da neće učiniti. Išao je na revidiranje mjere roditelj-odgojitelj i to je uspio ostvariti na prošloj sjednici Skupštine rukama gradskih zastupnika Možemo i bezpogovornim, nekritičnim glasovima SDP-a, žetončićima. Žetončić je gradonačelnik Tomašević imao zastupnicima iz redova SDP-a. Čak i u situaciji kad je sasvim jasno da je mjera donijeta bez stručne analize i bez pružanja šanse korisnicima da se na pravi način mogu uključiti u razgovor o svojoj sudbini, žetončići to nisu prihvatili i odradili su svoj posao. Isto tako, povrijeđena su stečena prava korisnika, bar onako kako su ih oni sami razumjeli kad su u upravnom postupku i s jasnim definiranim uvjetima i međusobnim obvezama potpisali dokument sa gradom Zagrebom. Ono što je temeljna doktrina socijaldemokracije, a to je stati na stranu slabijega i onoga kojemu se čini nepravda, to je u gradu Zagrebu pogaženo. SDP je s dolaskom gospodina Gotovca uključio se u tu raspravu, ali pod post festum i sasvim slabašno, bez prave volje da ide dalje od blagih prigovora, bez ikakve snage. Čekamo da se SDP probudi iz sinekure skupštinskih klupa. Pod krinkom revidiranja mjere za njene korisnike nije ostalo ni M od mjere roditelj-odgojitelj. Roditelji-odgojitelji snažno su reagirali na tako nepravedno postupanje. Pokazali su vitalnost u organiziranju, tražili su objašnjenje i tumačenja na sudovima, u nadležnim ministarstvima i institucijama. Institucije su spore, ali roditelji-odgojitelji su uporni i snagu im daje to što nitko u tim institucijama nije rekao da nisu u pravu. Oni će se energično boriti za svoju pravicu. Klub Stranke rada i solidarnosti pokrenuje proces stavljanja van snage odluke sa prošle sjednice kojom je suspendirana mjera roditelj-odgojitelj. Pokrenuto je javno savjetovanje koje će trajati do 11. veljače i na koji se već sada javljaju mnogi građani, oni koji su solidarni, ali i oni koji su svjesni da izigravanje mjere roditelj-odgojitelj mogu i na svojoj koži doživjeti nesigurnost u nekim drugim situacijama i potpisanim vlastitim odnosima sa gradom Zagrebom. Ovom odlukom o suspendiranju mjere roditelj-odgojitelj uvukla se nesigurnost kod građana grada Zagreba. Dakle, mi smatramo da za postupak revidiranja mjere treba zaista vrijeme, treba solidni i uključivi razgovor i rasprava i to na način da se sve pripremi recimo do sljedećeg godišnjeg proračuna grada Zagreba, ali naravno da ti razgovori budu uključivi, da u njima sudjeluju i oni koji se to tiče, dakle roditelji, odgojitelji koji su na ovaj način, kako je to gradonačelnik Tomašević pokrenuo i gradska skupština sa glasovima Možemo i SDP prihvatila, oni su korisnici mjere ostali u šoku. Mjeri roditelj-odgojitelj rekao je da bi Bandić imao puno više demografskog i pronatalitetnog uspjeha, da je ulagao u gnijezda za rode umjesto u mjeru roditelj-odgojitelj. Zamislite koliko je prezira u tom izričaju. Gnijezda za rode Peđa Grbin uspoređuje sa jednom demografskom mjerom koja je imala uspjeha, mjerom roditelj-odgojitelj. To je sramotna izjava salonskog političara Peđe Grbina. On ne samo da je takvom plitkom dosjetkom povrijedio građane grada Zagreba, već prije svega roditelje, odgojitelje. Njih 5800 i još jednu 21.000 treba tome pridodati njihove djece i članova obitelji. Taj broj, to je polovina grada Pule, nešto više od pola grada Pule u kojem je Grbin rođen. A on tolike ljude ignorira i prezire. Ljude koliko ih ima u pola stanovnika grada Pule. Političari poput Peđe Grbina zaista imaju kokošju pamet kad majske odgojiteljice uspoređuju s rodama. Nadamo se da zagrebački SDP ipak nema toliko bahan i uvredljiv stav prema korisnicima mjere roditelj-odgojitelj. To ćemo vidjeti već na sljedećoj sjednici Gradske skupštine, koja će se održati za mjesec dana, u veljači ove godine, i kada će na inicijativu kluba Stranke rada i solidarnosti biti na dnevnom redu poništenje odluke iz prosinca ove godine.